Poštovanje i dobrodošli na YouTube kanalu English with Naya and Turkish Online. Ili da kažem merhaba. Današnja lekcija nam je iz turskog jezika i radit ćemo ili ćemo obrađivati turski alfabet ili abecedu i slaganje vokala u turskom jeziku. Vjerovatno ste već čuli koja je to razlika između naše i turske abecede i čuli ste za pojam slaganje vokala u turskom jeziku. To je neka vrsta olakšice radi lakšeg izgovora i nepoteškoća u toku izgovora turskih riječi, slaganja rečenica i samog izgovora ili slušanja, da bude što prijatnije i što rahatnije, što kažu, opuštenije za korišćenje. Pa hajde da se upoznamo prvo sa turskom abecedom. Dakle, postoje slova koja su ista kao i kod naše abecede i ona koja to nisu. Balkanci ili obično stranci koji uče turski jezik se susreću sa poteškoćama u određenim slovima koja su jako bitna i karakteristična za turski jezik. Mi ćemo sada podijeliti screen da bismo mogli raditi našu abecedu. U turskom jeziku razlikujemo 29 slova. Kao što vidite sa slike, neki se pišu kao i naša slova. Neki se izgovaraju isto ili slično, dok se neki pišu isto, ali izgovaraju se drugačije. Dok postoje slova koje uopšte nemamo mi u našem jeziku. Hajde da krenemo sad. A, B, Đ, baš tako. Ovo se slovo čita kao ili izgovara kao Đ, kao naše slovo Đ. Đ. Ili u primjeru džeket. Će. Naše slovo Ć. Piše se kao slovo C sa linijom ispod slova. Dakle, Će. Slovo Ć. D. E. Fe. G. Yumuşak G. Ili mehkano slovo G. Ovo slovo služi da se slovo prije njega malo razduži. Ovo se slovo nikada ne čita u riječi. Samo služi za produžetak prethodnog vokala. He. Ovo slovo ne postoji u našem jeziku. Možemo ga uporediti sa arapskim hemze koji izučava arapsku abecedu, ovo mu neće biti teško. Međutim, kako da nastojimo mi izgovorimo ovo slovo pravilno? Ovo slovo nastaje prekidom zraka ili glasa. Kao kad se na nekoga naljutite pa kažete ono. Dakle, slovo i, slovo ž. Dakle, kod Turaka slovo j, naše slovo j, se čita i izgovara kao ž. Ke. Le. Slovo le jeste između slova l i slova lj. Međutim, niti se izgovara kao slovo l na našem jeziku što je, niti kao slovo lj. Naši Balkanci obično prave razliku ili obično stranci
izgovaraju ovo slovo kao L. Previše ono L. Međutim, ono je između L i Lj. Le. Le. Me. Me. Ne. Ne. O. O. Ö. Ö. Ovo slovo O sa 2 tačke jeste problematično slovo za nas zapravo. Ovo slovo imaju Njemci, oni koji znaju njemački, njima je ovo slovo laganica. Međutim, oni koji ne znaju njemački i prvi put se susreću sa turskim jezikom, ovo slovo može biti problematično. Zato što se bavim izučavanjem malo švedskog jezika, oni imaju dobro objašnjenje za ovo. Oni kažu da se ovakva vrsta slova izgovara sa duck face. Dakle, duck face jeste kao patkina, odnosno to su usta kao od patke. Dakle, šta hoću da kažem s ovim? Treba malo, znači usta idu u polukružnom obliku, međutim sa krajevima zbijenim. Dakle, da bi izvukli taj zvuk slova Ö. Ö. Kao kad se mazite, želite izgovoriti slovo O. Ö. Sljedeće slovo jeste slovo P. P. Slovo re. Re. Se. Se. Še. Še. Ovo slovo se piše kao slovo S, međutim sa linijom ispod slova. Še. Naše slovo Š. Ili tako malo bez pritiskanja, slično našem slovu Š. Da napomenem da se nijedno slovo ne pritiska, nema nikakvog pritiska na mjestu gdje odakle izlazi određeno slovo iz usane šupljine ili iz dušnika i drugih mjesta odakle nam izlaze glasovi i zvuci. Te. Te. U. U. Ü. Ü. Dakle, i ovo slovo kao i kod Ö pravi se taj poznati duck face, odnosno face, lice koje liči na patku, ali međutim pravimo usta Ü, Ü, samo što to tokom razgovora i korišćenja turskog jezika neće biti tako upadljivo, nego će to brzo, mi ćemo naučiti brzo da izgovaramo i to se neće toliko biti upadljivo, ali za vježbanje koristite taj izraz duck face, skupljanje usana, međutim na krajevima spljoštenim, dakle Ü, Ü, Ü. Vjerujte mi da jedino ovako se može naučiti ovo slovo. Zato što jako puno godina oni koji žive, Bošnjaci koji žive u Turskoj ili naši ljudi koji se nalaze u Turskoj dugo godina i dalje ne znaju da izgovore ovo slovo. Ne kažem da ga ja izgovaram perfektno, sigurno imam i ja da ispravim, ali pokušavam da bude to približno. Sljedeće slovo jeste slovo V. V. Je. Je. Dakle, naše slovo je kod Turaka se izgovara Ž. Međutim, Y se kod njih izgovara Je. To je slovo J kod njih. Je. I posljednje slovo jeste slovo Z. Z. To je dakle bila turska abeceda. Sad ću ja lijepo sve da izgovorim, a vi možete pauzirati video i ponoviti ili pak odgledati i pokušati ponovo da odradite. A. B. Đ. Ć. D. E. F. G. Yumuşak G. H. I.
Ž, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Š, T, U, Ü, V, J, Z. A sada ćemo se baviti i slaganjem vokala u turskom jeziku. Pa ćemo sada da vidimo kako se to slažu vokali i koji se to vokali slažu u turskom jeziku. Kao što vidite na slici, dakle, izučavat ćemo sada samo riječi, bavit ćemo se riječima i slovima koji dolaze u toj riječi. Imamo oni koji razumiju dobro, a koji ne razumiju ne moraju se opterećivati trenutno, zato što smo još na početku izučavanja turskog jezika. Dakle, ovdje imamo slovo A. Slovo A, nakon slova A, koja slova mogu doći u riječi da bi ta riječ dobila melodičnost i lahkoću izgovora? Nakon slova A imamo slovo A ili E. Ili može biti E ili A. Imamo ovdje primjer akšam. Akšam. A je došlo na početku i imamo drugo A. Akšam. Altın. Imamo primjer kada A dolazi sa E. Altın. Altın. Sada imamo primjer kada, slučaj zapravo, kada nakon E. Šta dolazi nakon slova E? Nakon slova E dolazi slovo A ili E. Ili E ili A. Dakle, može doći slovo E samo od sebe i slovo A. Kırlangıç. Kırlangıç. E sa E. Pogledajte riječ. Kırlangıç. Ili ılık. Ilık. E se našlo sa E. Sljedeći slučaj jeste nakon slova O, koja slova mogu doći? Nakon slova O dolaze A ili U. Dakle, A ili U. Olan. Olan. Ovdje imamo G, odnosno jumušak G, koje će samo služiti da produži ovo slovo O. Olan. Neće se čitati ovdje. Olan. Zapravo u nijednoj riječi se neće čitati. Olan. Imamo sljedeći primjer. Dou. Dou. O se našlo sa U zajedno. I između njih jumušak G. Sljedeći slučaj jeste šta dolazi nakon U. Nakon U dolazi slovo A ili samo U. Dudak. U je došlo sa A. Dudak. Ujku. Ujku. U došlo sa U. Napominjem da smo još uvijek na početku, da ne moramo znati ove riječi, da ne moramo znati njihov prevod. Bitno je da znamo i da zapišete koje slovo dolazi sa kojim slovom, zato što ćemo to raditi već od sljedećih časova. Idemo sad sljedeće. Ovo su bili krupni harfovi, a zapravo slaganje krupnih harfova. Sada imamo ovi mekši harfovi, odnosno mekša slova. Tu spadaju E, I, Ö i U. Dakle, šta dolazi nakon slova E? Nakon slova E dolazi slovo E i I. Kelebek. Kelebek. Tri E su se našla ovdje. Gelencik. Gelencik. Zapravo, gelincik. Gelincik. E je došlo sa slovom I.
E je došlo sa slovom I. Nakon slova E i I. A nakon slova I dolazi također E ili I. Dolazi samo slovo, samo po sebi, može da se složi sam sa sobom ili sa E. Išći. Išći. I na početku i na kraju. Biljezik. Biljezik. I je došlo sa E i na kraju još jedno I. Dakle, oni se spajaju, oni su harmonični jedno sa drugim. Šta dolazi nakon slova E? Nakon slova E dolazi E ili U. U. E ili U. Pa imamo önem. Önem. Nakon slova Ö došlo je slovo E. Oni se spajaju. Öncü. Öncü. Dakle, Ö i U došlo zajedno u riječi i oni su u harmoniji. Šta dolazi nakon U? Nakon U dolazi E i samo slovo U. Yüzük. Yüzük. Dva slova U. Ünlem. Ünlem. U je došlo sa slovom E. Pa sada da zaključimo. A, E, O i U će uvijek doći u harmoniji sa slovom A. Dakle, da bismo bolje zapamtili, doći će sa slovom A i sa samim sobom. Dakle, O može biti isto u saglasnosti sa svojim slovom O, ali u suštini ovdje A i U. Može doći U posle O. Šta je sa drugom situacijom? Dakle, E, I, Ö, U će uvijek biti u složnosti sa E, sa slovom E i naravno sa samim sobom ili sa, na primjer, kod I, kod I također, kod U i kod U, U. Vi možete napraviti sebi posebnu tabelu kako bi ovo bilo lakše. Međutim, u suštini kada sve ovo mi prođemo i budemo savladali neke stvari u vezi harmonije slova i riječi u turskom jeziku, ovo će biti jako lako i neće imati problema da se pamti. Ali na početku je bitno zato što može doći do pogrešnog može se pogrešno naučiti od samog starta što mi ne bismo voljeli. Dakle, napravite sebi jednu lijepu tabelu i probajte da napišete ove riječi. Nisu sada bitne, ali eto čisto da imate neku viziju kako to izgleda. Mi smo za danas završili. Ako vam se sve ovo sviđa i ako mislite da je ovo od koristi, pretplatite se na mom kanalu i pratite nove lekcije. Naravno, ja očekujem od vas i da mi pišete. Ako ne želite u komentarima, možete na mailu da mi se javite ili imate broj telefona u vezi lekcija koje želite slušati i naučiti. Ja sam ovdje na usluzi, ovo je besplatno, svima je na usluzi, tako da iskoristite bereket vremena, učenja i svega ostalog. Ja vas selam i pozdravljam, pa se mi gledamo i slušamo sljedećeg puta. Bye bye.